Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Poštovani slušatelji, ja sam Fra Ivan Bradarić. Ovo kratko razmatranje započinjem riječima kojima se Sveti Pava obraća rimskoj zajednici vjernika. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Makar je i sam progonjen, procesuiran i zasužnjen hrabri vjernike, svjestan je da su svi okruženi nevoljama, progonstvima, glađu, oskudicom i kako su im životi ugroženi sve do pogibli i smrti, ali ništa od toga poručuje neće nas rastaviti jer u svemu tome mi ne gubimo nego nadmoćno pobjeđujemo. Kako je čudna ova tvrdnja, a to je Isusova nova logika. Tko se odriče, taj prima, tko gubi, dobiva, odnosno tko gubi život, taj život stječe. To je Isusov novi zakon ljubavi. Ove riječi Sveti Pavao doslovce proživljava u svome tijelu jer je poslušao riječ spasitelja, uzeo svoj križ i krenuo za njim uzeti svoj križ, svoju vjeru, svoje zvanje i poslanje i poći za Isusom, na osobit način je u svome životu primijenio svetac kojega danas slavimo, redovnik Franjevac, misionar, naš šibenčanin Sveti Nikola Tavelić, koji je prošao mnoge putove ovoga svijeta noseći svoj križ i svjedočeći upravo to, daj i primit ćeš. Recite mi kako svijet zove osobe koje sve imaju pa se svega odreknu i podijele drugima. Bedak, jer svijet sa svojim glasnicima sreće promovira prva mjesta, uspjeh i materijalno blagostanje. Pa ako ti je danu da to već imaš, jedi, pi, uživaj. O ne, nije Nikola nikakav bedak, naivac ili što slično pogrdno, on je junak. Nikola je želio naglasiti prima duhovnoga, milosnoga, božjega, naspram materijalnoga i iluzija i kratkotrajnih obećanja ovoga svijeta. Zato se u njemu rodilo zvanje, a potom i želja da pođe u Bosnu, progovoriti onima koji su se olako dali zavesti krivim naucima. Nakon 12-godišnjeg boravka ondje, otputovao je u Isusovu domovinu, gdje je u samostanu na Sionu boravio više godina – situacija je bila vrlo zamršena, politički i vjerski složena. Uz Nikolu su bila još trojica njegovih drugova. Svi su oni 11. studenog 1391. godine izašli na ulicu, na trg, pred Bogomolju, hrabro i javno propovjedali Krista, spasitelja, donositelja ljubavi. Zbog riječi da je Isus Krist, Sin Boži, naš spasitelj, bili su osuđeni na mučeničku smrt i duše predali gospodinu na današnji dan 1391. godine. Nikolinom smrću jedna zvijezda uz tolike nepoznate i nepriznate naše junake popela se na mučeničko nebo kršćanske i katoličke crkve. On je na neki način postao simbol svih hrvatskih stradanja za vjeru, za Krista, za istinu. Papa Pavao VI proglasio ga je svetim u Rimu 21. lipnja 1970. godine. Dok život puca od uzbuđenja, mami poziva slabe, zavodi lako vjerne i mlake, dok su staze posute ružama i lakim obećanjima lagodnog života, jedan mladić se odvažuje i strgne lažne maske ovoga svijeta, jer njega zanima samo istina za koju je spreman dati svoj život. A poznati Himan iz časoslova ovako predivno izriče tu našu sigurnost pun svijet je boja lažljivih, osvijetli nam pravi lik, ti pravo svjetlo blaženih sjaj nam prejasnim. Odnosno, ni najveća tama zla ne može vjernika rastaviti od ljubavi Kristove. U svemu tome ne gubimo, nego nadmoćno pobjeđujemo.